kada ste zadnji puta bili na oftalmološkom pregledu? Nisam nikad bila. Nisam nikad. Ne. Jesam, da. I iz ovog primjera vidljivo je. Najveći dio populacije oftalmologu se javlja kada krenu problemi s vidom. Ivana je na svoj prvi oftalmološki pregled otišla 2007. godine zbog glavobolje. Tada je prvi puta utvrđena dioptrija. Danas je na pregledu ponovno iz istog razloga. Došla sam zato što imam dosta često glavobolje, pa me naš doktor poslao da dođem provjeriti opet vid radi glavobolja. Iz svog vlastitog iskustva Ivana poručuje: bolje mi je kako nosim naočale nego bez nje. Tako da, eto, treba provjeravati vid. Svjetski dan vida diljem svijeta prilika je za apel. Bolesti oka ne smiju se zanemarivati. Organiziran je jedan akcijski plan od prošle godine koji se zove Vid 2020. To je jedna akcija koja ima svrhu da u današnje vrijeme pokuša napraviti u tom nekom zadanom roku do 2020. godine da se drastično smanji broj slabovidnih i slijepih ljudi u svijetu, jer vidjet ćemo po nekim podacima 80% populacije u toj grupi ljudi praktički može izliječiti svoje probleme. Vodeći uzrok sljepoće u srednje i niže razvijenim zemljama i dalje su očne mrene ili katarakte, koje se danas vrlo lako operativno liječe ili drže pod kontrolom. Drugi i vrlo čest uzrok je glaukom, kojega uzrokuje povišen očni tlak. Simptoma najčešće nema, pa ga zovu tihim ubojicom vida. Prevencija je ponovno najbolje rješenje. Ako se liječi i ako se na vrijeme identificira i prati, praktički pacijenti gotovo imaju sačuvan vid do najstarije životne dobi. A ako normalno se zapusti to i ako ne radite preventivne preglede, a ne znate da vam je neko još i bio bolestan od glaukoma, onda normalno ne možete ni očekivati da ćete moći nešto napraviti. Klasični oftalmološki pregled traje svega 20 minuta. Uz bolesti oka može otkriti niz drugih poremeća u organizmu. Jednim pregledom fundusa vrlo često vi ste prvi koji vidi recimo neko krvarenje, edeme u centru, znači praćeno na primjer kod neke starije osobe sa naglim padom vida. Na primjer na pozadini kad vidite niz malih točkastih krvarenja, edema i tako dalje. Vi ćete isto tako često biti prvi, na primjer, koji otkriva da se radi o dijabetičkoj retinopatiji, a da pacijent zapravo ni ne zna. Zato se često govori da pregled vida doslovno može spasiti život. Procjenjuje se da u svijetu 285 milijuna ljudi s poremećajima vida, te da je 39 milijuna potpuno slijepo. U Hrvatskoj je registrirano više od 18 tisuća osoba čiji je uzrok invaliditeta, sljepoća ili znatna slabovidnost.